Čestitke Roko, mi ipak znamo da se ti u Rahmanjinovoj dvorani nastupao. Dakle, prva knjiga koju ćemo večeras predstaviti je knjiga pod naslovom Profesionalne bolesti i bolesti vezane uz rad stomatologa. Na ovoj jedinstvenoj knjizi radilo je 48 autora, od čega 18 stomatologa i 30 liječnika, 24 različite specijalnosti. Autori knjige dolaze sa sveučilišta u Zagrebu, Rijeci, Splitu i Sarajevu. O knjizi će nam nešto reći recenzent, profesor Jozo Šutalo. Dobra večer, poštovane dame i gospodo. Večeras mi je čast da vam mogu predstaviti prvu od 4 ponuđene knjige, zahvaljujući velikom naporu i trudu Marina Vodanovića, koji i njegove suradnika, koji su zapravo ovu večer učinili radosnom za sve nas u ovom hramu hrvatske glazbe. Kada sam početku ove godine bio zamoljen da budem jedan od recenzenata knjige Profesionalne bolesti i bolesti vezane uz rad stomatologa, prihvatio sam iz razloga što me naslov knjige jako zaintrigirao i drugo, pobudio u meni zanimanje iz 2 razloga. Prvo, kad sam ja bio na samom završetku svoje profesionalne stomatološke karijere, Marin Vodanović je svoj tek započinao. Susretao sam ga tijekom studija, ali bolje ga upoznao nakon diplome kao i doživio kao mladog, mirnog, promišljenog i vrlo samozatajenog i vrijednog mladog kolegu. Drugi razlog zbog kojeg sam prihvatio ovu recenziju je bilo moje osobno profesionalno putovanje gotovo 50-godišnje kroz stomatologiju, koje me, hvala dragom Bogu, ipak ostavilo neoštećeno i u relativno dobroj kondiciji, unatoč brojnim opasnostima koje vrijedaju u stomatološkoj struci. Nestrpljivo sam naravno iščekivao rukopis ponuđenog dijela i kad sam ga dobio, već prvi pogled na naslovnu stranicu, dakle na naslovnicu, moram priznati izazvao je u meni laganu skepsu. Prva pomisao koja mi se nametnula bila je li moguće da 48 autora, dakle 48 autora, suradnika iz različitih stomatoloških i medicinskih disciplina da se mogu uskladiti u jednu suvislu cjelinu kako bi trebalo zahtijevati i kako zahtjeva jedan sveučilišni udžbenik. Međutim, iščitavajući predgovor i pomno promišljajući o uvodnim riječima, ipak sam shvatio da je Marin jako dobro proučio i shvatio svu složenost profesionalne bolesti i bolesti koje su vezane uz rad liječnika stomatologa, te upravo zbog te spoznaje se i odlučio na realizaciju ovog projekta. Dopustite mi da vam u kratkim crtama približim problematiku o kojoj je danas riječ i zbog koje je ova knjiga uopće i napisana. Unatoč tome što je danas široko uvriježeno i prihvaćeno mišljenje da se stomatologija ili, kao što se u novije vrijeme sve više koristi pravi naziv dentalna medicina, smatra poželjnom, unosnom i prihvatljivom profesijom, nikako se ne smije smetnuti s uma da je to struka koja je opterećena i izložena brojnim opasnostima koji ugrožavaju zdravstveno stanje i liječnika stomatologa i njegovih suradnika u usporedbi s nekim drugim disciplinama. Opće je poznata činjenica da danas unatoč zaista razvijene ergonomije doktor dentalne medicine radi u specifičnim i vrlo teškim uvjetima. U prvom redu to je skučeno i često puta teško dostupno radno polje. Zatim, dugotrajni, nefiziološki i neprirodni položaj tijela, ponavljajući neprirodni pokreti, rad sa visokoturažnim, rotirajućim, vibrirajućim i ionizirajućim izvorima svjetlosti, rad aparatima, zatim rad sa polimerizirajućim izvorima svjetlosti, konačno rad s laserima i ionizirajućim izvorima svjetlosti. I zbog tih razloga stomatološki djelatnici su izloženi znatno većem broju profesionalnih bolesti. U prvom redu su to oštećenja lokomotornog,
odnosno mišićno-koštanog i krvožilnog sustava, zatim oštećenja respiratornog sustava, oštećenja vida i sluha, a česta su neurološke i dermatološke oštećenja. I na kraju ne smije zaboraviti ni psihičke poteškoće koje nastaju kao posljedica pretjeranog stresa i pojačanog sagorijevanja u poslu. Među potencijalne rizike koje se spominju u ovoj knjizi i inače, a povezane su uz rad doktora dentalne medicine, ubrajaju se brojni infekcijski rizici. Ponajprije tu su raznovrsne virusne infekcije, zatim infekcije bakterijske prirode, a ako pogledamo koji su mehanizmi prijenosa tih infekcija, onda vidimo da oni mogu biti čisto mehaničke prirode, recimo ubodi inficiranim injekcijskim iglama, posipotine skalpelima, razderotine, oštrim parazitološkim instrumentima. No, međutim, ipak značajniji su izvori oni koji nastanu kao posljedica prskanja inficiranog sadržaja koji je sastavljen iz vode, sline, krvi i sitnih plusnih čestica amalgama, plemenitih kovina, dentalnih figura, zatim kompozitnih keramičkih materijala, te konačno i zubnih struktura po licu liječnika, stomatologa i njegovog osoblja. Osim ovoga, svakako valja spomenuti i udisanje aerosoli u prostoriji, a isto tako i izravni kontakti sa inficiranom slinom i tkivnim tekućinama drugim. Sumirajući postojeća znanja o navedenim poteškoćama i isticanje svekolike složenosti spomenute problematike, glavni urednik široko otvara vrata sagledavanjem dentalne medicine iznutra i izvana. On detaljno razrađuje sve potrebne kriterije razmatranja spomenute problematike i kao i potrebu stjecanja dostatnog i kvalitetnog znanja i kompetencija u okviru kojih treba promatrati i poučavati zadanu tematiku. I tek temeljem toga odabere suradnike iz brojnih različitih stomatoloških i medicinskih specijalističkih disciplina. Djelo koje danas predstavljamo rezultat je zajedničke i vrlo stručne suradnje 19, malo prije rečeno 18, ja sam nabrojio 19 liječnika stomatologa i 29 liječnika različitih medicinskih specijalnosti. Odabrani autori suradnici u zadanim okvirima obrađuju problematiku u području svojih specijalnosti, ali koja se reflektira na polje dentalne medicine. Oni podastiru relevantne podatke i povezanost pojedinih profesionalnih bolesti kao i bolesti vezane uz rad stomatologa i sukladno tome predlažu odgovarajuće mjere i smjernice za borbu protiv njih. Hvale je vrijedno svakako istaknuti sveobuhvatno sagledavanje dentalne medicine sa stajališta različitih medicinskih disciplina u okviru zadane problematike. Ne mogu propustiti, a ne istaknuti nedvojbeno vrijedan trud svih autora da čitatelju ponude egzaktnu mogućnost objektivne prosudbe provjere stečenog znanja o odgovarajućoj materiji putem suvereno koncipiranih i unificiranih testova koji se nalaze na kraju svakog poglavlja. Pored tekstualnog znanja, pored tekstualnog dijela u ovom poglavlju su obogaćene sa 119 slikovnih prikaza, 26 slika i 9 dijagrama. Tehnički sama knjiga sastoji se od uvodnog izlaganja u predgovoru glavnog urednika, zatim 28 poglavlja, kazala pojmova i sadržaja. Posebno valja istaknuti i 511 bibliografskih podataka koji su korišteni iz recentne svjetske i domaće i znanstvene i stručne literature. Temeljem ovog gore navedenog smatram da knjiga pod naslovom Profesionalne bolesti i bolesti vezane uz rad stomatologa ispunjava sve uvjete koji proističu iz članka 11c pravilnika o sveučilišnoj nastavnoj literaturi Sveučilišta u Zagrebu i kao recenzent sam predložio njezino prihvaćanje, a to i sada ponavljam, kao udžbenika za u prvom redu nam je studentima u dodiplomskoj nastavi, studentima dentalne medicine u dodiplomskoj nastavi, a isto tako i kao vrijedno štivo za polaznike poslijediplomskih studija. Jednako tako mogu ga preporučiti doktorima dentalne medicine kao izvor
značajan izvor podataka koji ukazuje na sve potencijalne opasnosti i ugroze njihovog zdravlja, kao i zaštitne i zakonske mjere i propise. Na kraju mi dopustite da citiram misli glavnog urednika. Stomatologija je lijepa struka koja nudi brojne profesionalne izazove, ali i različite profesionalne perspektive koje ostavljaju mogućnost osobnog razvoja prema vlastitim potrebama, željama i mogućnostima. Na nama je samima da već od studentskih dana podižemo svijest o tome i odgovorno vodimo brigu o svom zdravlju i profesionalnim čimbenicima koji ga mogu ugroziti. Prije samog završetka želim vama, dragi Marinu Bogdanoviću, iskazati svoje zadovoljstvo količinom fascinantne radne energije koju posjedujete i koju već u ranoj fazi ovako svog znanstvenog i profesionalne karijere i molim vas nemojte se umoriti. Svima ostalim autorima želim iskreno zahvaliti na uloženom trudu i čestitati na tome i naravno još jednom zahvaliti na tome što su obogatili stomatološku literaturu, a studentima dali vrijedno djelo. Hvala vam.